Evo ovdje smo se okupili na jednoj specijalnoj izložbi koja čak nije izložba, to je jedan događaj u kojem ćete uživati, u kojem ćete vidjeti zapravo da slika kao tijelo, kao fizičko tijelo koje nas očara, koje nas onako nadahnuje, nije samo to. Njezina duša, njezina povijest, njezina anima, kako je prolazila kroz eto vremena, gdje je bila, kako su s njom postupali, tko je zloupotrebljavao ili nije, ili pazio i tako dalje. To će biti eto ovdje predmet naše prezentacije. Kao što smo rekli, to je plod istraživanja Transkult Alpe Adria, a znači transkulturalno Alpe Adria. Čim se spomene Alpe Adria, mi malo stariji, malo nas je ovdje, ali nije, se sjetimo te fenomenalne organizacije još u vrijeme zapravo Jugoslavije. Uspjeli smo Hrvatska da se uključi u jedan transalpsko-adrijski, jadranski prostor. Karte su bile gdje smo bili izdvojeni iz Jugoslavije. Ja još uvijek imam tu kartu. Pa to je fantastična jedna suradnja bila. Kulturna, nenametljiva, kvalitetna Alpe Adria. To se nastavilo zahvaljujući prijateljima iz Njemačke, Slovenije i Austrije, naravno i mi. I ovo s naše strane u ovom velikom zapravo slavlju umjetnosti, to je bila naša Strossmayerova galerija. Obično se kulturalno kaže da je zadovoljstvo prisustvovati na otvaranju neke izložbe. Meni je doista zadovoljstvo da sam pozvana da budem večeras u ovoj prilici ovdje u Strossmayerovoj galeriji, kako bismo se zapravo zajedno upoznali s rezultatima jednog iznimno zanimljivog istraživačkog projekta o transferu kulturnih dobara u regiji. Željela bih u ovoj prilici možda podsjetiti na nekoliko aspekata koji nisu bili spomenuti u filmu, a koji su nas kao Ministarstvo kulture povezali na neki način sa aktivnostima doktorice Burgić i njenih suradnika, a koji mi se čine posebno vrijednim. Dakle, iako se radi o jednom projektu koji je regionalnog karaktera, uvjerena sam da će objavljena istraživanja i postignuti rezultati, a posebno u odnosu na vrhunske eksperte koji su sudjelovali u tom projektu, zapravo donijeti nova znanja i spoznaje vezano uz metodologiju kada govorimo o istraživanju pitanja otuđivanja, krađe, izmještanja i nacionalizacije privatne imovine, kao što znamo, kod nas u Hrvatskoj jedne tegobne i teške teme koja je obilježila 20. stoljeće, a koja je u usporedbi sa ostalim partnerskim državama zapravo imala i svoj nastavak nakon Drugog svjetskog rata, nakon NDH, kroz procese daljnje nacionalizacije i otuđivanja umjetnina u godinama nakon 1945.